Prva vijest nam stiže iz Italije. Zukanović se pridružio Džeki Pjaniću u Romi. Mali savjet za selektora BiH. Okupljanje reprezentacije se od sada treba organizovati u Rimu. Pitate se zašto? Pa pola reprezentacije svakako u Rimu, a ostatak i onako nije u Bosni. Legendarni štoper Srbije i Uniteda, ikona Premier Lige, oprostio se od aktivnog bavljenja fudbalom. Naravno, riječ je o Vidiću. Ostaće upamćen po odličnoj skok igri i po tome što išao glavom gdje mnogi ne bi išli nogom. Sa Manchester Unitedom je osvojio sve što se moglo osvojiti. Šta reći nego legendo, hvala ti za sve. Jedna mala pitalica za vas. Znate li kako djevojka prosječnog kladioničara vidi februar? Pa naravno, lagano je. A znate li kako prosječni kladioničar vidi februar?